17:06 minuta u emisiji Ponedjeljkom otvoreno. Naš današnji gost je doktor ekonomskih znanosti, docent na odjelu ekonomije i turizma Sveučilišta u Puli, Tizijan Peruško, kandidat Hrvatskih laburista za istarskog župana na nadolazećim lokalnim izborima. Dobar vam dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan vama i dobar dan svim vašim slušateljima. Lijep pozdrav, hvala što ste mi pozvali u emisiju. Gospodine Peruško, iz kojeg ste se razloga odlučili kandidirati za istarskog župana i zašto ste odabrali upravo Hrvatske laburiste? Prvo, odlučio sam se kandidirati zato što imam znanje, imam viziju i znam kako razviti Istru, a Hrvatskih laburiste zato što su mi svjetonazorski bliski. Dakle, bore se za radnika, bore se za radništvo, i to kad kažemo radnika, dakle što govorimo o svim onima koji se pošteno rade, brinu za sebe, za svoju familiju. Neovisno, dakle, da li su to radnici, da su to visoko obrazovani. Borimo se za nezaposlene, za umirovljenike, dakle želimo stvoriti okruženje gdje svaki čovjek može živjeti od svog rada, gdje svaki čovjek može sa svojim znanjem i svojim privređivanjem obezbijediti sebi i svojoj familiji život dostojan čovjeka i naravno školovati svoju djecu i naravno svoj radni vijek i nakon toga umirovljenje provesti u jednom kvalitetnom i mirnom životu. Nedavno ste izjavili da ste prije svega znanstvenik, a ne političar. Da, zato što ono što kažem, to moram održati. Ne mogu reći kao znanstvenik i stručnjak nešto iza čega ne stojim. Dakle, ono što kažem, ono što obećam, to ću održati. Nažalost, vidimo da ovdje u istarskoj političkoj javnosti da se puno toga obećuje, a malo toga izvršava, nakon toga se samo traži opravdanje. Dakle, nema. Ako se nešto obeća, ako se nešto zacrta određena vizija, ta vizija se treba i održati. Dakle, nema opravdanja, nema nakon toga, mi to nismo znali ili nismo to očekivali. Dakle, radi se detaljna analiza, nakon toga se donosi plan i taj plan se mora ostvariti. Kako ocjenjujete gospodarsku i političku situaciju u Istri? Koji su problemi i što po vašem mišljenju treba promijeniti? Mene iskreno boli kad vidim koliko se u Istri kao stručnjak moglo učiniti, a nije se učinilo. Na gospodarskom planu, na planu školstva i na planu zdravstva. Gospodarsku situaciju u Istri ocjenjujem jako lošu. Zašto? Zato što gospodarstvo nam tone, imamo preko 12.000 nezaposlenih, što je već alarmantno za Istru. Istra ima puno resursa i ona se može pokrenuti i ona može proizvoditi. Zašto se to nije učinilo? Da li je to zato što pomanjkanja znanja ili pomanjkanja volje? Ali šta god da je, to je, znači, nije opravdanje. Ono što nudim ja i moj tim, koji sastoji od doktora znanosti, sveučilišnih profesora, stručnjaka iz prakse, koje ne samo da imaju znanje, jer vidjeli smo danas u policiji imaju puno ljudi, imaju znanje, ali to znanje koriste za osobnu korist, a ne za korist društvene zajednice. Dakle, to su ljudi koji imaju znanje i imaju poštenje. Dakle, vrlo bitna kategorija je upravo ta poštenje. Dakle, koristiti znanje za dobrobit zajednice. Ja kad sam i prisegnuo, kad smo promovirali doktora znanosti, prisegnuo sam time da ću svoje znanje koristiti za dobrobit zajednice. Upravo to sad i činim. Dakle, svojom kandidaturom to želim učiniti. Želim razviti Istru i to razviti u onim segmentima najbitnijim, a to je gospodarstvo, školstvo, zdravstvo i očuvanje Uljanika, jer ja vidim Istru nerazvijenu samo na turizmu, dakle svakako i turizam, ali ono što je zanemareno Istra, to je proizvodnja. Dakle, proizvodnja od poljoprivredne proizvodnje do prerađivačke proizvodnje. Evo, upravo sve ovo je vezano moje sljedeće pitanje. Što biste vi, s obzirom da su područja vašeg znanstvenog interesa računovodstvo, financije i menadžment, mogli učiniti za Istru? Dakle, da bi se pokrenuo bilo koji proces, potrebni su novčana sredstva. Dakle, sve počinje od novaca i završava novcima. Dakle, ja kao stručnjak za financije i računovodstvo znam kako napraviti financijsku konstrukciju, znam kako realizirati, znam kako upravljati zaduživanjem, znam kako upravljati izvorima sredstava tako da uvijek imamo financijsku stabilno gospodarstvo, da imamo financijsko stabilno i školstvo i zdravstvo. Dakle, tu je, upravo znam iz kojih izvora, kako, na koji način, jer ako nije to financijski popraćeno, sve to ostaje na nivou nekog nekog plana, ali bez realizacije. Dakle, ako nema financijskih sredstva, svaki projekt, svaka ideja zastane ako nema financijskih sredstva. Ja sam upravo stručnjak u tom. Znam kako, na koji način omogućiti, znači kako iskoristiti sredstva, kako ih
kako ih uložiti, gdje ih uložiti, kako učiniti da mi sutra imamo jednu zajednicu koja ima gospodarstvo koje raste, da imamo zdravstvenu zaštitu, ne kao što imamo danas, da nemamo jednu opću bolnicu koja se radi već od 2003. dakle preko 10 godina. Ja mogu razumjeti da postoje određeni problemi, ali da se problemi ne mogu riješiti od 10 godina, ja to ne razumijem. Dakle, problemi postoje, određeni rok treba, ali rok od 10 godina za rješavanje problema je definitivno predug. S druge strane, ima sveučilišni kampus koji se isto tako dugo vremena gradi. Sad se počelo nešto raditi na njemu, ali evo, sramotno je da u Istri, istarsko sveučilište, nema studentski dom, nema menzu. Trebalo je to već biti odavno. Ovaj sveučilišni kampus treba biti već pri kraju, a ne u samim početcima izgradnje. Spomenuli ste već neke temeljne odrednice vašeg programa. Kakvu Istru žele laboristi? Laboristi žele Istru temeljenu na čovjeku. Dakle, nama je i slogan čovjek prije svega i čovjek ispred svega. Dakle, mi želimo Istru radnika, Istru ljudi koji rade, Istru ljudi koji privređuju. Dakle, Istru ljudi koji mogu sa svojim primanjima omogućiti sebi dostojan život. A to danas nemamo. Dakle, nažalost, žao mi je što to moram reći, ali evo, ljudi su u Istri gladni. Dakle, to moramo reći. Pogledajmo malo svoje okoline, vidit ćemo ljudi koji su došli na takav rub egzistencije da evo, kopaju po kontejnerima. Dakle, nije dobro, nije lijepo. I sve to kad sam vidio, dakle, jednostavno me nagnulo da želim i moram biti aktivni kreator gospodarske politike u Istri, kako bi evo, omogućio da svi zajedno, dakle, da stavimo znanje moje i mog tima na raspolaganje društvenoj zajednici, kako bi svima zajedno bilo bolje. Zato i ovim putem molim sve građane za povjerenje, jer bez njihovog povjerenja ja jednostavno, mi nemamo legitimitet. Dakle, moj tim ljudi, evo, i ovaj razgovor se svodi na to da molimo sve građane da nam evo ukažu povjerenje kako bi ovo što ćemo prezentirati mogli realizirati u stvarnosti. Spomenuli ste problem izgradnje nove pulske opće bolnice. Što je s ostalim kapitalnim projektima u Istri? Kako imate mišljenje o njima, poput recimo Brijuni i Rivijere ili izgradnje Plomina C? Mi imamo čak i za Brijuni i Rivijeru rješenje. Dakle, naš izborni program polazi od toga da se temeljimo na vlastite investicije, na vlastitoj inicijativi, vlastitoj pameti. Zašto govorim? Dakle, nažalost vidimo svih ovih preko dva desetljeća stranih investicija koje jesu došle u Hrvatsku, sad ih više ni nema, jednostavno su velike i zdrave firme dobili za male novce, nakon toga otpuštaju djelatnike i novce izvlače iz Hrvatske. Dakle, ovi dosadašnji, nažalost, strani investitori doveli su do toga da su nam povećali zaposlenost, da su nam novce izvukli van iz Hrvatske i s druge strane oni su dozvolili, znači, da se poveća nezaposlenost. Vidimo i primjer sada Diokija, gdje su došli turski investitori, dakle došli, uložili i otišli. Mi podržavamo strane investitore da dođu, ali realnost je takva da stranih investicija nema. Stoga mi moramo, dakle, okrenuti sebi, okrenuti vlastitim snagama, vlastitim investicijama, dakle, omogućiti da naši ljudi, da domaći ljudi krenu u posao, izgrade i podignu Istru. Dakle, to je nama. I što se tiče Brijuni i Rivijera, zašto ne bimo, evo, sad mogu ekskluzivno reći, dakle, moj prijedlog rješavanja Brijuni i Rivijere. Evo, za sad je bilo, doći jedan strani investitor koji će uložiti. Naš izborni program je idemo Brijuni i Rivijeru podijeliti u manje projekte, dati našim ljudima. Zašto jednu marinu ne bi dali jednom Tehnomont marini pa da tamo proširi marinu? Zašto ne bi, recimo, izgradnju jednog hotela dali nekim našim ljudima koji će se udružiti i koji će zajedno napraviti? Ali mi da im dajemo uvjete što moraju postići. Pa će se marina spojiti zajedno sa hotelom i tako će dati novu kvalitetu. Dakle, nema više megalomanskih projekata, nema investitora sa silnim milijonima, njih je bilo ni prije, koji će podignuti Brijuni i Rivijeru. Brijuni i Rivijera, da, ali tako da se podijeli na niz manjih projekata gdje će naši ljudi dobiti tu mogućnost, dakle, da ulože, da izgrade i da dalje razvijaju taj projekt. Plomin C na ugljen? Plomin C ne, na ugljen nikako. Plomin C na ugljen ne nikako. Ugljen je prošlost. Forsiranje Plomina C na ugljen nije dobro. Zamagljivanje javnosti, što sad čini, nije dobro. To mora biti plin. Plin se može dovesti, plin se može izgraditi. Nerazumljivo mi je ovo inzistiranje Plomina na ugljen. Razumijemo energetske potrebe Hrvatske, da, ali to se isto tako može i na plin. Dakle, a sad ugljen
kažem, razočaran sam time što se daje to forsira, razočaran sam time što se prezentira ugljen kao jedino rješenje, ja kažem, upravo zato nisam političar, ne mogu to. Ja sam u politici, bit ću i ušao sam toliko dugo dok mogu sačuvati obraz. Kad ne mogu, ne budem, kad budem došao u situaciju da ne mogu sačuvati obraz, ja ću se povući iz politike. Napravit ćemo sada kraću glazbenu pauzu pa se onda vratiti razgovor. Laburisti! Čuli pjesmu Hrvatskih laborista, nastavljamo razgovor. Naš gost je Tizijan Peruško, kandidat Hrvatskih laborista za istarskog župana na nadolazećim lokalnim izborima. Gospodine Peruško, smislili ste 20 razvojnih programa pomoći Uljaniku. Laboristi su prva stranka koja se oglasila programima vezanim za to brodogradilište. Dakle, očuvanje Uljanika je jedna bila isto, dakle, temeljnih odrednica mog programa koji sam pri samoj kandidaturi istaknuo, jer razvoj Istre mi vidimo na obrtima, malim i srednjim poduzećima i očuvanju Uljanika. S obzirom da je Uljanik najveće proizvođačko poduzeće u Istri, koji čak obuhvaća blizu 50% ukupnog izvoza Istre, smatramo da ga treba očuvati, smatramo da Uljanik ima budućnost. Jedan brod predstavlja jedan od najsofisticiraniji proizvoda, dakle, gdje ima vrlo, vrlo, kažemo, čak možemo to nekako reći da je to blizu u nekoj ravnini sa svemirskim brodom, dakle, kako po složenosti. Tako da smo u našem programu također, dakle, razvili konkretne županijske programe vezane za Uljanik.
Programi se odnose, dakle, gdje mi vidimo gdje treba pomoć Uljaniku. Dakle, u Uljaniku treba pomoć, znači, u 4 područja. Dakle, u proizvodnji, dakle, u napređenju tehnoloških procesa. Nakon toga na ekonomskom financijskom poslovanju. Dakle, to je drugo područje. Treće područje je razvoj kadrova. I četvrto područje, što ne može nijedno poduzeće bez inovacija. Dakle, danas se stvari brzo mijenjaju, inače, vidite i sami, neka ono što se prije mijenjalo u 10 godina, sad se mijenja kroz jednu godinu. Dakle, moramo sve naše resurse što imamo kao županija primijeniti da bi Uljaniku omogućili bolje poslovanje. S obzirom da je županija osnivač Politehnike, prvi program jesu županijski programi suradnje Uljanika i Politehnike. Gdje smo razvili daljnjih 5 programa, dakle, koji se odnosi na programe edukacije postojećih i novih rukovodećih kadrova, dakle, sa ovim svježim znanjima. Nakon toga tehnička analiza proizvodnje i proizvodnih procesa, pa pronalazak i implementacija novih tehničkih rješenja na proizvodnom procesu, dakle, kako se može taj proces unaprijediti, implementacija novih znanja i međunarodnih dostignuća u proizvodni asortiman Uljanika. Dakle, što se dešava na međunarodnom tržištu, što se tu može implementirati. Dakle, imamo stručnjaka na Politehnici koji prate to i koji bi, znači, u suradnji sa Uljanikom, a županijske programe koje bi formirali, koje bi financirali županija, omogućila Uljaniku još veći napredak u tehničkom smislu. I zadnji je izrada specijaliziranih istraživanja sa potrebe upravljanja i poslovanja. Dakle, vidimo, znači, ovo su sve usmjereno kako, na koji način unaprijediti proces izgradnje, kako bi on bio kvalitetniji i brži. Druga grupa jesu županijski programi suradnje Uljanika i Fakulteta za ekonomiju i turizam dr. Mijo Mirkić. Dakle, ovdje se odnosi na ekonomsko-financijsko poslovanje. Sveučilište Jure Dobrila također je osnivač županija. I tu su se izradili 5 programa koji su upravo vezani na način kako da Uljaniku pomognu u financijsko-ekonomskom poslovanju. Tako da imamo tu, znači, prvi program je financijska analiza poslovnih operacija u brodogradnji, da vidimo koliko šta košta do finalnog proizvoda. Nakon toga istraživanje međunarodnog tržišta brodogradnje. Znači, što sada Uljaniku treba? Odnosno, gdje Uljanik može nastupiti? Na kojem tržištu? Znači, imamo ova tržišta gdje on posluje, ali danas se traže, dakle, nastup na nova tržišta. Što može, kako može prilagoditi taj svoj finalni proizvod da još bude na nekom drugom tržištu? Da li to primjerice tržište vojne industrije primjerice ili tržište, recimo, cruising brodova? Dakle, ako se pokaže potreba. Ja sam uvjeren i znam da Uljanik ima mogućnost, dakle, i kadrovsku i tehničku, znači, ima i intelektualni potencijal, ima i tehničku mogućnost da on konkurira bilo kojem, odnosno da proizvede takav proizvod koji može konkurirati bilo kojem tržištu. Nakon toga analiza i ostvarenje prihoda i potencijalnih prihoda. Dakle, da vidimo, znači, gdje se može još ostvariti novi prihodi, dakle, u odnosu na ovih koji posjeduje. Dakle, istraživanje i razvoj novih tržišta za Uljanik, ovo što sam napomenuo. Financijsko upravljanje poslovanjem i zaduživanjem. Dakle, ukoliko se, to je vrlo bitno za poduzeće, da se zna kako i gdje zadušiti, po kojim kamatama, da ta financijska konstrukcija koja se učini bude takva da ona drži, da ona drži to poslovanje. Jer pokazalo se u istraživanjima, dakle, da upravo tu najviše poduzeća griješi. Dakle, zadužuju se iz krivih izvora, zadužuju po visokoj kamatnoj stopi i nakon toga dolazi do propasti poduzeća. Nakon toga, evo, zadnji ovdje je financijski konzultant u implementaciji novih rješenja. Dakle, ljudi koji bi dali, ok, imamo novo rješenje, idemo vidjeti, znači, koliko to, da li je to troškovno prihvatljivo, što se očekuje, koje su budućnosti. Dakle, niz jednih mogućnosti ovdje koji se i dalje to nadovezuju na ovaj potrebu, ali nemamo dovoljno vremena da bi sve pojasnili. Nakon toga, s obzirom da Uljanik konstantno treba nove ljude, dakle, ako želimo širiti proizvodnju, to želimo proširiti i broj zaposlenih, je danas, treba reći da je po financijskim izvještajima koji su objavljeni za 2012. godinu, Uljanik ima započeno 2630 djelatnika, što znači propast jednog Uljanika, preseljenje ili tako, o čemu se znalo čuti prethodnih godina, značilo bi, jednostavno mogu reći, ovdje gospodarsku katastrofu za Istru i mi to moramo spriječiti. Dakle, ovdje ne govorimo za sve one druge poduzeće u Istri koje rade za Uljanik. 2630 radi samo u Uljaniku, plus sva ona druga poduzeća, svi oni ostali kooperanti koji rade za Uljanik, dolazimo do jednog velikog broja zaposlenih koji su ovisni Uljaniku. Zato Uljanik mora opstati, zato što Uljanik može poslovati, zato što Uljanik ima tržište i mi ćemo se boriti da Uljanik opstane, što se vidi na ovim programima koje smo sad učinili. Dakle, treća grupa programa jesu županijski programi suradnje Uljanika i srednjih škola u Istri. Dakle, idemo
u srednje škole, dakle, uvoditi novih programa za potrebu moderne brodogradnje, dakle, idemo sad i to modernizirati. Nakon toga izrade baze podataka sa ocjenama učenika i zapažanjima profesorima o sklonosti učenika za rad u brodogradnji. Zašto ovo? Dakle, idemo napraviti jednu bazu podataka gdje će menadžment Uljanika znat koga zaposliti. Znači, možemo imati izvrsnog ovog varioca koji možda ne podnosi visinu. Dakle, taj nije za rad Uljanika. Dakle, idemo stvoriti još tu jednu novu dimenziju. Nadalje, pošaljimo naše učenike u drugo brodogradilište u Europsku uniju, dakle, da malo dobije, da vide, jer svaki čovjek je specifičan i posebno i kreativan za sebe. Idemo, od svakog takvog djelatnika možemo dobiti novu kvalitetu. Nadalje, pozivanje stručnjaka iz brodogradnje na gostujuće predavanje u srednjim školama, gdje će oni dodatno zainteresirati te učenike i da kaže, ok, da želim se još osim formalnog znanja koje dobijem putem u srednjoj školi, imam internet, imam dostupnost novih mogućnosti, idem ja još dati još svoj doprinos kako bi još usavršio to znanje koje dobijem od profesora u srednjoj školi. I tu bimo nazvali još sustav motivacije učenika za usvajanje novih znanja. Dakle, idemo plus, znači, tako obogatimo tako da Uljanik dobije stvarno najbolje. Jer mi ono što možemo konkurirati i u znanjima. Dakle, mi imamo znanja, mi imamo resurse i tu sigurno možemo biti vodeći. Jedino nemamo novaca. Novaca nemamo, a to je, ovo što se tiče novaca je mogućnost i tu imam, znači, razrađen isto jedan plan, dakle, da se dobiju, nažalost, danas imamo samo putem banaka se možda, nemamo razvijena financijska tržišta, dakle, poduzeće, ako se želi zadužiti, može se zadužiti samo putem banaka, a onda tu je, naravno, nažalost, na banke se ne može utjecati, može nešto putem HNB, ali to je minorno, što se i vidi, ali onda možemo sufinancirati, dakle, mi kao županija možemo sufinancirati kamatne stope kako bi dali krajnjem korisniku takva sredstva po njemu financijski prihvatljivoj cijeni. I evo, i posljednji je županijski program vezan je za inovacije. Dakle, tu je, znači, županijski program i suradnje Uljanika, Saveza udruga društva inovatora, Politehnike i Fakulteta za ekonomiju i turizam. Dakle, mi imamo inovatore. Imamo udrugu inovatora koja je izuzetna, koja ima velike inovacije, ali te jednostavno inovacije, oni imaju znanje iz tog područja, idemo još udružiti i ljude koji se bave proizvodnim procesima, politehniku, uključimo ljude koji se razumiju u ekonomsko financijsko poslovanje, uključimo ekonomiju i turizam, dr. Mijo Mirković, i onda idemo isprobati one inovacije koje već postoje, da li se mogu implementirati u proizvodni proces i u proizvod Uljanika. Nakon toga idemo utvrđivati tehnički i ekonomski zahtjeva za istraživanje novih inovacija. Dakle, kakva inovacija, što ona mora, znači, koje tehničke i ekonomske uvjete mora zadovoljiti kako bi ona bila prihvatljiva našem Uljaniku. Nadalje, izrada financijskog i tehničkog plana za vođenje inovacije u poslovni proces. I onda, naravno, što je vrlo bitno, idemo vidjeti šta drugi rade. Kakve druge inovacije, nemojmo otkrivati toplu vodu, idemo vidjeti kako neko drugo brodogradilište, kakvu inovaciju, pa ajmo mi to implementirati kod nas. I zadnje, prodaje inovacija na međunarodnom brodogradilištu. Dakle, idemo i našu inovaciju prodati. Dakle, idemo i od tuda povećati poslovne prihode. Kako je vaše mišljenje o proračunu Istarske županije? Što biste vi promijenili, recimo, da postanete istarski župan? Da, o proračunu Istarske županije pokušat ću nešto kratko reći. Dakle, ja volim, kako želim neko, zašto volite računovodstvo i financije? Zašto je to konkretno? Dakle, to su brojke i tu brojke sve govore. Dakle, nema pričanja bez konkretnih brojaka. Iz proračuna županijskog, koji je objavljen na internetu, može se naći na stranici 54, ima jedna interesantna tablica koja daje plan za ovu godinu i plan za sljedeće dvije godine. Pa onda možemo vidjeti da se, znači, plan prihoda je za ovu godinu 435 milijuna, za sljedeću 379 milijuna, što znači da se očekuje, znači, manje punjenje proračuna, da se očekuje čak i gospodarski pad. Da bi nakon toga 2015. bilo 439 milijuna. Dakle, to ono što je konkretno. Kad govore, bit će rasta, a u samom planu koji je ovdje predviđen unutar županijskog proračuna, vidi se da to nije istina. S druge strane, ono što je stvarno svakom od nas za zabrinut se, imamo posebno jedan prikaz je udjela razvojnih programa u postotku. Pa za ovu godinu je to 36,2% od ukupnog proračuna planiranog, što se odnosi na Kaštijun, a nakon što se izgradi Kaštijun, u sljedećoj godini, u 2024. to pada na 10,3%. Dakle, 10,3% od ukupnog plana
proračuna za 2014. će biti uloženo u razvojni program. Da bi 2015. bilo stravično 2,3%. Dakle, to je nešto što nas mora zabrinuti. Dakle, kad vidimo ove podatke, ovo je stvarno stanje. Pustimo ono što se priča, sve je to marketinški umotano i nakon izbora se zaboravlja. Ali ovo su konkretne stvari. Dakle, ovi koji sada na vlasti prikazuju ovdje, dakle, pad na 2,3 u 2015. To je, svako od nas se treba zabrinuti kad vidi ovakve brojke. Tako da pozivam svakoga da ovaj ukrani stranicu 54 pa da se uvjeri u onome što ja pričam. Kakva je pozicija laborista danas u Istri? Danas pozicija laborista je rastuća. Dakle, mi svakim danom brojimo sve više članova. Prepoznaje se ta ideja zaštita radništva. Dakle, mi smo lijevo orijentirani. Mi smo ljudi koji sad 92% po statistici svih laborista koji jesu, dakle, na razini cijele zemlje, do sada nije imalo nikakvo političko iskustvo. Dakle, mi smo ljudi koji znaju, koji imaju već ugled u svom društvu, koji znaju po poštenju, koji su se odlučili baviti politikom da bi unaprijedili okolinu u kojoj žive. Dakle, mi nemamo nikakve druge motivacije. Ja mogu iskreno reći, evo, ja pristajem na to da imam plaću sveučilišnog profesora kao budući župan. Dakle, evo, stvarno mi ne znači, nisam se uključio u ovo ni radi novaca, ni radi ugleda. Ugled imam kao sveučilišni profesor, objavljen znanstvene radove, objavljen knjige. Što se tiče novaca, pa da imam, spreman sam novce koje plaću koje imam sada, nek radim za isto, no a ovo ostalo ćemo dati u socijalu, uopće nije problem. Na lokalne izbore odlučili ste izaći samostalno, znači nećete koalirati s drugim strankama, zbog čega? Mi smo stranka koja postoji 3 godine. Dakle, evo sad prije mjesec dana nam bilo 3 godine od osnutka. Mi idemo sada samostalno jer smatramo da imamo dovoljnu snagu. Dakle, ne želimo ići sa nikim u predizborne koalicije. Naravno, nakon izbora nećemo rušiti, dakle, mi ćemo dati određene zahtjeve koje se trebaju, znači koji su sukladni našim programima, i sada, ukoliko bude s druge strane dobre volje da se prihvatiti naši razvojni programi, kao što ovdje recimo imamo Uljanik i tako, znači, ako se to prihvati, onda smo spremni koalirati sa onim strankama koje su to spremne prihvatiti. Naravno, ne s desnim strankama, dakle, desna stranka nam koliko god prihvati, nama nisu prihvatljive. Dakle, oni koji su lijevi i koji imaju slični svjetonazorski pogled kao i mi. Što očekujete od lokalnih izbora? Mi ovdje očekujemo jako dobar rezultat. Jako dobar rezultat zato što pružamo konkretne stvari, zato kao što ste vidjeli ovdje, pružamo znači stvari koje su realistične, dakle ne pričamo o nekim općenitim stvarima. Vidjeli ste samo na ovom primjeru Uljanika. Tu je 20 konkretnih stvari koji se na kraju još će se i nadograđivati. Dakle, nije ovo sve, ovo je tih 20, posjećamo, jer u čemu je obilježe recimo mene kao budućeg župana. Ja mijenjam onu filozofiju od onoga moja vrata su otvorena, kad tome ja kucam na vaša vrata i pitam šta vama treba. Ako vi dođete do mene i kucate na moja vrata, ja sam nešto zakasnio. Dakle, ja nisam nešto učinio dobro. Zato mi evo kucamo na vrata Uljanika i kažemo, evo, mi mislimo da to vama je potrebno. Jel imate još nešto? Ajmo još to nadograditi, ajmo to još nadodati. Idemo vidjeti šta se može napraviti. Mi smo tu da vama pomognemo. Da ne kažem, svi naši kontakti koje imamo kao župan, kao županija, institucija župana, kao mogućnost razgovora sa bilo kim, tu su vama na raspolaganju da vam pomognemo. Toliko godina toliko dugu tradiciju ima Uljanik iza sebe, pa bilo bi žalosno da sada to propadne. Ja sam uvjeren da Uljanik ima budućnost i kao budući župan ću se zalagati za to da omogućim, što se i sad već vidi, da Uljanik i dalje raste i da opet dođe ona zlatna vremena kad je zapošljava velik broj radnika. Evo, pri kraju smo razgovora, što biste na kraju poručili našim slušateljima? Ja bih poručio slušateljima da dobro prouče svačiji izborni program. Dakle, vidite, mi nismo išli ni s jednom drugom strankom, ni s jednom drugom udrugom, zato što smatramo da svaki čovjek za sebe odlučuje za koga će glasati. Dakle, ne želimo suflirati ni sa ići s jednim i s drugima. Dakle, želimo da izađu, želimo da prouče, želimo da kontaktiraju svakoga da mi razjasni što žele od svog izbornog programa i da izaberu one koje smatraju da im nude najbolju budućnost. I ono što bih želio upozoriti, ne padajte na lažna obećanja. Dakle, oni koji vam lijepo obećaju, lijepe riječi, nemojte da opet dođemo svi do toga da kažemo, znate, nismo očekivali da će biti takva situacija. Dakle, onaj koji ovdje nudi izborni program, on mora procijeniti, mora vidjeti i mora dati stvari koje su realistične.
I nikakva opravdanja ne bi trebalo. Ja sam za to čak da se pozove na političku odgovornost svako kojeg je nešto obećao, na kraju se izvlači da to nije moguće ili tako nešto. On bi trebao vratiti po meni mandate. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. 17 sati 35 minuta pratili ste emisiju Ponedjeljkom otvoreno, u kojoj je naš gost bio Tizijan Peruško, kandidat Hrvatskih laborista za istarskog župana. 96.9 98.0 92.1 98.5 97.9 107.3 88. Radio Istra.